ćemo riješiti zadatak Toni iz Onija i da zadatak govori da učitamo nekakav heteroznamenkasti broj i u ovisnosti u broju jedinstvenih znamenaka, takvu će učenik ocjenu imati na kraju. Kao što govori ovaj prvi primjer, ako smo ovdje unijeli sve različite znamenke, onda će neko proći s 5. U ovom drugom primjeru imamo 2 trojke, znači da imamo 4 različite, pa je 4 izraz. Vodimo se time da ćemo učitati broj striktno kako je napisano, kao prirodan broj. Uzmimo u obzir da učenike treba podsjetiti da razmišljaju kritički, to znači da ulaz može biti bilo kakav. Znači, mi dok unosimo ulaz, svijest možemo imati takvu da sve što unosimo je na početku string, dakle nije broj, input, naredba, sve učitava kao tekst ili string, a nije svejedno da li imamo nešto kao broj, odnosno ako imamo nešto kao interpretaciju broja. I sad smo si mi zamislili da ćemo kreirati, znači ovako, kreirati ćemo listu od 10 elemenata. Na početku će svaki element imati 0, to jest broj pojavljivanja znamenke. Evo. Sad broj, odnosno možda čak ne treba ni broj, mogli bismo recimo imati dobro, ajde to će u drugom krugu napraviti, pa malo da malo proširim način kako bi mogli razmišljati, kako dolaziti od nekakvog rješenja prema sve boljemu. Imamo se recimo jednu situaciju kod učenika koji me znao reći, pa dobro, zašto ovako mijenjamo neka rješenja kad ih napravimo, zašto ne bismo mogli imati samo jedno rješenje i to je gotovo. I u biti onda se ne tumači baš iz tog razloga što moramo napraviti nekakvu analizu rješenja i utvrditi da li možda neko drugo rješenje je kraće, bolje, efikasnije, pa i onda utvrditi onaj bitni element, a to je razlog zašto je nešto bolje. Eto. Dakle, indeks nam ide ovako. Indeks nam predstavlja znamenku a vrijednost koliko puta se pojavila u broju. Tako će. Recimo da smo se onako zamislili baš kako čitamo. I sad recimo na ovaj način, ja ću ovako izvadimo znamenku jedinice iz broja n, pa vam je ovo jako zgodno onako objašnjeno. I sad velimo, ispitamo je. Sad mi mogli reći možemo ispitati znamenku, odnosno prije bih rekao brojimo tu znamenku. I onda velimo ovako. Ako imamo listu znamenke, onda ovo što smo dobili, taj ostatak, neka nam je indeks, jer smo rekli da nam je ta znamenka indeks. Jel? Sad smo dobili ostatak. Ako uzmemo onaj bitni dio našeg zadatka, a volim ga skicirati, pa ćemo onda na whiteboardu i riješiti taj zadatak, da vidimo kako bi to izgledalo. Dakle, 46851, 46.851. I rekli smo, ako to podijelimo sa 10, svi znamo da ćemo onda dobiti 4685 i ovo ćemo dobiti kao ostatak 1. Znači, to je naš
ostatak. Ono što smo ovdje izračunali, znači kod modula, dobili smo ostatak. N je i dalje identičan. I sad velimo, u znamenkama, znači znamenke od ostatka, ako smo dobili 1, a mi imamo ovdje listu od 10 znamenka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I naravno imamo indekse. Onda znamo da ćemo na ovom indeksu, znači ako smo dobili ovu jedinicu, ovdje ćemo povećati 2 i 1, pa ćemo dobiti 2. I onda samo velimo, dakle, plus jednako 1 povećati. I naravno, sada ćemo morati, možemo i prije, ali i sada, treba izbaciti znamenku jedinice. Što znači cijelobrojno dijeljenje? Znači, n je jednako, n podijeljeno sa 10, naravno mogli smo to napisati skraćeno, mogli smo napisati n podijeljeno sa 10, svejedno, naravno treba voditi brigu da mala i velika slova nisu ista, odnosno varijable ili sve god. Dakle, i na taj način vrtimo se u krug dok se broj ne skrati na samo 0 i onda imamo rješenje. Sada bismo trebali, kada je stvar gotova, možemo ovdje to simulirati, dakle, prvo ćemo dobiti jedinicu, zatim ćemo dobiti peticu, pa će tu biti 1, pa ćemo osmicu dobiti, to će biti 1, pa šesticu, to će biti 1, i onda u tom slučaju četvorku, to će biti 1. Sad ne smijemo to ići zbrajati. Zašto? Pa zato jer ako bismo imali neku znamenku više puta, onda bismo imali brojku 2, to bi to bio problem. U tom slučaju ćemo se prošetati po svim znamenkama i pobrojat ćemo, kako bi rekao, različitih jednako 0. Naravno, sad, naravno nećemo izbrajati, nego ćemo ovako reći, ako su znamenke od i veće od 0, tada ćemo samo različiti povećati za 1. I na kraju print različiti. Naravno, već sam spomenuo da neće biti rješenje efikasno, možda optimalno ili bolje, najkraće. Nemamo naravno 23 linije jer sam namjerno pisao komentara, ali ajde da provjerimo da li naše rješenje ispravno. Mi gledamo rješenje, dakle dobili smo, dobro. Dakle, dobili smo 5, što je točan odgovor. Krenemo na testiranje drugog primjera. Četiri, točno. I eto imamo i kod sljedećeg rješenja, dakle savršeno točno rješenje, nećemo možda reći savršeno, ali točno rješenje, i ovdje bi učenik dobio 100% bodova, odnosno ovisnosti u broju bodova zadatka, sva rješenja bi za sada bila točna, a gotovo smo sigurni da je ona drugačija. Sad pitanje je da li neko od vas možda ima ideju kakvog drugog rješenja. Ponedjeljak ujutro, malo razgibavanja. Evo ovako. Znate što, to vam je sad ste ko u učionici, niko se ne usudi. Svi se boje, misli se, ja sad neka nije dobro, onda će me svi usuditi. Ne? To osuđivanje znamo da nije dobro u učionici među djecom.
Tako da, eto, ni u kom slučaju s moje strane ne bi bilo tako. Ono što meni recimo nedostaje, to moram priznati, je ta povratna informacija koja je bitna. Ali razumljivo, vjerojatno u nekakvoj komociji kućnog doma je ovako zanimljivo. Dobro. Volim takvo međusobno raspravljanje, pa bismo možda došli do nekakvih zanimljivih spoznaja. Osobito o zanimljivosti kako djeca nešto percipiraju. Ono što vam je djeci problem, sigurno, to je izraziti problem, je čitanje problemskih zadataka. Znači ono, kad bi gledali zašto bi ta informatika trebala biti takva, zato jer sve ostalo, na primjer, neću skrivati da ne volim natjecanje tipa digitalne kompetencije i osnove informatike, ne zato što ih ja osobno volim, zbog toga što ta znanja su samo taksativna, ona će se mijenjati, recimo nije totalno nebitno koja je sad verzija Wi-Fi-a trenutno aktualna, koja je oznak, što to znači GTX, RTX i tako dalje. To su tako nebitne stvari zato jer će se izrazito brzo mijenjati. Međutim, kritičko razmišljanje je jedini alat koje djeca mogu, a i mi naravno, imati, koji možemo iskoristiti. I naravno ne samo ono kad biste znali na papiru, nego recimo primijeniti znanja u praksi su izrazito bitna i to će im onda kod zapošljavanja biti prvi element kao uvjeta za dolazak na neki posao, naravno u privatnom i realnom sektoru. Dobro, ovako, ja ću onda krenuti na jednu drugu ideju, jako malo ću promijeniti ovaj zadatak, da ne bih morao ovo brojiti, postoji različite tehnike. Recimo da neko bi mogao to prebrojiti odmah ovdje. I mogao bi reći ovako. Kad se ja prošećem i velim ono for element in znamenke, i sad vam veli filter. Ovo su komprehencijske liste. Samo ako je element veći od 0, samo tada dodaj brojku 1. I samo tada to zbroji. I sad neko veli super, gotovo. Sad gledajte kako možete. Ne trebam ni varijablu, mogu to sve ispisati. Ajde pogledati da li je ovako rješenje možda točno. Naravno, ovo nije sad nužno bitno, da djeca baš znaju, ali možda neko napredniji. I ovo nije naravno nikako bolje rješenje, temelji se gotovo na identičnome. Dakle, opet smo napravili kako to radi. For petlja prolazi po svim elementima iz znamenaka, radi filter, da uzima samo one, je element veći od 0 i tada vraća brojku 1 koja puni nekakvu listu, koju onda tu listu ja naravno sam zbrojim. Ali zbrojio sam jedinice, znači da sam ih prebrojio i ispisujem. Ok. Onda ćemo napraviti drugačiju, pa bismo rekli, gle, ne moram ja njih brojiti, svaku znamenku ako imam barem jedan put ili više puta, samo ću staviti na 1. Zašto? Pa ako sam stavio na 1, onda ću samo fino zbrojiti jer neću unutra imati broj, nego ću imati broj pojavljivanja, nego ću imati brojku 1 ako se ona pojavila, odnosno brojku 0 ako se nije pojavila. I onda, znači, identično rješenje, već smo ga skratili, podosta. Opet smo dobili točno rješenje i značajno je kraće. I sad ovako, malo nešto novog. To sam već na prijašnjim edukacijama tumačio, pa ću danas malo vama pomoći. Rad sa skupovima. Znači, matematički skupovi sadrže jedinstvene vrijednosti
recimo kako biste imali skup. Skup jednako set. I sad recimo A jednako set je prazan skup. I sad biste vi recimo mogli ovako reći, nabrojit ćemo ih više, pišu se okruglim zagradama, mada, vitičastim zagradama, ne okruglim. Evo recimo 1, 2, 3, 4, mogli bismo imati C jednako opet nešto. Evo, sada smo pobrojali više puta, ja ću dvije znamenke onako samo brisati. Rekli imamo 1, 2, 3, 4, 3, 4. Da li možemo dodati u skup znamenke koje se ponavljaju više puta? Neće li nam onda naš Python prijaviti grešku? Ako ste se sretali sa skupovima, jako su bitni, dobro je odraditi. Evo, to bi bila recimo odlična korelacija sa matematikom, nastavom matematike kada se uče skupovi. I onda se može napraviti primjena. Inače, malo ću se samo nadovezati što je meni značajan problem kad učim djecu. Primjećujem da masu stvari oni znaju onako, rekao bih, plastično, mehanički. Pa isto tako i dijeljenje. Često je ono i 6. razred kad ih pitate zašto nešto dijele, teško im je objasniti, oni znaju dijeliti, ali razlog zašto nešto uopće učimo dijeliti, koji su razlozi, ima podosta učenika koji to ne mogu, ne znaju objasniti i tako dalje. Naravno onda i neke, i zašto recimo imamo cijelobrojno i decimalno dijeljenje. Evo, da, možemo dodati, što znači u skupu će se pamtiti samo jedinstvene vrijednosti. Pa kad bismo ovako ispisivali, ovdje print A, print B, print C i pogledali, onda ćemo vidjeti na kraju da imamo identičnu situaciju kao prije, odnosno da on dupliče ne dopušta. Možete dodavati vrijednosti sa add, znači add i nekakvu vrijednost, on će i dodavati samo koliko to može. Pa ćemo sada imati situaciju da smo dodali, naravno četvorku nismo mogli dodati jer već postoji unutra, kao jedinstvena, sedmicu jesmo, a jedinicu također nismo. To se odmah vidi i po ovome. Ako imate nekakvu listu, pa ćemo uzeti ovakvu situaciju koju imamo gore. Ako imamo nekakvu listu, naravno lista može imati dupliče, vidimo i sami, onda možemo pretvoriti tu listu u set, u skup, a skup će onda naravno izbaciti dupliče, imat ćemo samo unikatne vrijednosti. Iz ovog dolazim do zaključka. Da ovaj zadatak možemo efikasno riješiti na način da n nećemo unositi kao broj, da ćemo ga unositi kao string, string je niz znakova, u ovom slučaju je jedan znak naša znamenka broja. I sad, što se dešava? Sjećamo se, ako mi napravimo, ovo je samo za probu, to ako pretvorimo u listu, pa ćemo ovaj primjer koji smo radili
prije. Znači ovo je tu treći primjer. Njega ćemo probati riješiti na ovaj način. Moramo zastaviti desnom tipkom miša da pokrenem, tako je. I sad, što sam sad ja napravio, zrcalne 2, morat ću spremiti kao, evo je prednost, morat ću spremiti to natrag. Tako da si ovu verziju 2 ne poništim. Podatak, to je 3. A ovo će nam biti to je 4. Da, rekao sam da bismo u tom slučaju pogledali kako to izgleda. I vidimo da smo uspjeli slomiti, odnosno podijeliti na elemente naš string, odnosno rascijepati ga po znakovima. Ako smo ga uspjeli rascijepati po znakovima, onda neće biti problem da to napravimo u nekom varijantu. Evo kolega koji se sad prijavio na mikrofon uključen, pa eto. Dakle, ako želimo to u nekakav skup S pretvoriti, onda možemo isto tako set od n i ispišemo duljinu znakova, odnosno ajde za početak da ispišemo sam S, da čisto da isprobamo. I tako biste recimo i djeci objasnili korak po korak, step by step je jako bitan, i onda bi vidjeli, aha, imamo dvije. Ako imamo dvije, onda je to i naš odgovor. I dobili smo u ovom slučaju da imamo ocjenu 2 u ovom, dakle, jer su dvije znamenke različite. Dakle, vidimo značajno jednostavnije rješenje koje je onako u dvije linije koda. Naravno, mogli smo mi raditi to na više načina. Recimo a jednako set od, ili evo neka nam bude s set od n radi djece. U stvari to smo imali tu prije. Tako, pa onda ćemo ga brojiti, neka je to b jednako len od s i onda ćemo ispisati taj b. I ovo bi bilo onako linija po linija. Evo. Dakle, ovo rješenje, rekli bismo, je značajno jednostavnije i naravno rješenje koje bi vjerojatno ja napravio bi vam bilo u jednoj liniji koda. Znači ja bih to napravio ovako, rekao bi aha, s input ću nešto unijeti, sa set ću pretvoriti u skup, a od tog skupa ću prebrojiti koliko ima podataka i to bi bilo konačno rješenje našeg zadatka. I sad vidite onu bitnu razliku. Evo, između početnog dijela rješavanja zadataka i onog konačnog, da se može veoma rješenje razlikovati i biti značajno efikasnije. Upravo ovo je taj cilj, napraviti zadatke na različiti način i utvrditi, jer često svi mi se možemo uhvatiti u nekakvim načinima, metodama koje radimo tijekom života, onako kako smo to na prvi način percipirali nešto. Znam da sad se ne sjećam da smo to radili psihologije ili didaktike ili kojeg dijela, to je stvar ono kad se nacrtaju nekakve stvari na ploči ili kad gledamo, pa gledamo nebo i onda neko vidi možda tamo medeka, neko vidi ovo i tako dalje, znači da svi mi stvaramo nekakvu svoju sliku, a isto tako i kod rješenja. Kad čitamo zadatak, u tome se u biti razlikuje ta moć između
načina rješavanja, pa onda neka djeca doista imaju tu bolju sposobnost analitičko-logičkog razmišljanja i naravno da nisu svi isti. Nekima od nas je lakše, nekima je teže. Međutim, vježbanjem dolazimo do tih vještina. Imam kakvih pitanja ovdje, sad smo malo tu dodirnuli skupove i način rješavanja. Volio bih čak, to sam se sad sjetio kad smo radili skupove, da vam pomognem i sigurno će vam biti korisno. Najkorisnije od svega su te, po meni, razlike u načinu rješavanja zadataka. Mislim da smo imali jedan zadatak po broji. Unesite riječi ili rečenicu, engleska abeceda, te ispiši koliko je kojih slova bilo u riječi. Zanemarite mala i velika slova. Da, ovdje smo se bavili, da, ovo je dosta efikasno rješenje, međutim, mogli bismo ga stvarno riješiti i na drugačiji način. Još ću jedanput, možda za one koji eventualno nisu bili tu. Ovako ću to napraviti lakše. Dakle, riješit ćemo taj zadatak na drugačiji način. Ali prije nego ga idemo riješiti, naučit ću vas kako koristiti rječnike. Dakle, to su još neke od struktura, važnih struktura u Pythonu. Aha. Evo, kolega, imate uključen mikrofon. Su parovi čine skup parova. Parova. I to ovako ćemo napraviti riječnik jednako ključ 1 vrijednost 1 ključ 2 vrijednost 2. Kako bi to izgledalo? Recimo u primjeru. Neka je to riječnik 1 i onda bismo mogli imati, evo recimo takvu jednu situaciju. Ljepše bi to možda bilo, može se i ovako pisati. Pa gledam vizualno ljepše. Imamo nekako nabrajanje. Naravno, možemo imati različite vrijednosti. Sad, ljubimci. Recimo ovako da nabrajamo bez veze. Dakle, možemo imati miks različitih vrijednosti. I u biti u riječnik možemo lako dodavati neke nove vrijednosti, možemo naravno ga definirati isto dikt. A onda ako bismo unutra stavljali neke vrijednosti, onda bi ga stavljali ovako. Malo drugačije.
a može. Malo me nešto tipkovnica. Godine. Da. Ne pišu se, ključevi se ne pišu kao stringovi, to je bitno znati, ako to koristite na ovaj način pomoću literala, dakle ovo je na ovaj način, a možete i korištenjem klase dict, onda ćete ga lako nabrajati. Dakle, ako sad idemo ispišemo jedno i drugo, možemo pogledati kako izgledaju vrijednosti. Na isti način vidite da ovdje, kada smo to radili putem literala, da je onda on vrijednosti, odnosno ključeve, definirao kao stringove. Ova recimo deklaracija je najjednostavnija, najzgodnija. Kako ćete dodavati neke nove vrijednosti unutra? Zagrada bismo rekli string i naravno pridružili bismo tu vrijednost. Evo. Na isti način dobili smo, odnosno na drugačiji način dobili smo nekakvu vrijednost. Kako biste, recimo, što bi vam se moglo desiti ako ispišete, idete ispisivati neku vrijednost koju nemate? U tom slučaju ćete dobiti nekakav exception ili grešku, dakle key error, ne postoji taj ključ. I da biste to izbjegli, postoji u Pythonu takozvana get metoda, kojim ćete tražiti nekakvu vrijednost x i ako ona ne postoji, onda će vam vratiti vrijednost none ili ništa. U slučaju imamo vrijednost none, a ukoliko želite vi nekakvu predefiniranu vrijednost, u tom slučaju možete kao drugi parametar dodati. Dakle, ako njega ne dodate, zadana vrijednost mu je none, a ukoliko stavite vi neku vrijednost, onda može on. Što se tiče samih riječnika, dakle kako je riječnik spoj ključeva i vrijednosti, tako možemo kao listu ili tuples, odnosno enterce dobiti ključeve sa keys, odnosno vrijednosti sa values. Evo. I onda imamo tako neki dict keys i dict values. Vidite i sami da su to nekakve drugačije strukture, ali vi uvijek ako to želite možete pretvoriti u listu ili što god vas već zanima, a kroz njih se naravno možemo i bez problema prošetati. I naravno ima parove. Su items. Evo onda dobivate kao nekakvu listu parova kroz koje se onda lako šećemo. I sad recimo, ajde, šetnja kroz riječnik. Kako imamo dvije vrijednosti, imamo ključ, recimo i vrijednost, možemo onda uzeti dvije varijable. Dakle, ako se mi šećemo i velimo za svaki element koji se nalazi u itemsima, a vidimo da se u itemsima nalazi parovi vrijednosti dvije. Mogli smo mi ovdje staviti nekakvu varijablu jedno, recimo, kad bismo stavili jednu varijablu, onda bismo dobili par unutar toga.
pa bi to bila, onda bismo imali x od 0 ime, a x od 1 pero. Ali kako Python to odlično radi, ako stavimo dvije vrijednosti i ovdje će recimo biti jedan od razloga jednostavnosti programiranja u odnosu, na primjer, u odnosu na C++. C++ bi to bilo nemoguće na ovaj način odraditi, ili gotovo nemoguće, drugačiji jezik. Ovdje smo stavili dvije vrijednosti, i ako iz liste uzimamo par, mislim ima i, da se razumijemo, i C++ načina kombinacija, ali je to složenije. U tom slučaju smo sada uzeli dvije vrijednosti, posebno smo razvrstali u varijablu k ime, posebno v vrijednost, i onda možemo ispisati tako vrijednosti jedno ispod drugoga. Ime Pero, godine 23, ljubimci su, dakle, ova lista. Bez problema smo se šetali unutar vrijednosti, možemo to i prikazati ako idemo malo sporiji način, odnosno putem debuga, vidimo da smo odmah uzeli jedan par vrijednosti, ono što smo prije pokazali, i da smo tu vrijednost odmah razbili u dvije varijable, posebno ključ, v vrijednost, i ako se tako šećemo kroz rječnik, automatski dolazimo do rješenja. Dakle, ovo je sad bila nekakva predigra, čisto da steknemo malo dojam kako raditi sa rječnicima, a ujedno da onda iskoristimo i sasvim drugačiji možda nekakav pristup kako bismo riješili onaj zadatak, možda onako malo vizualno jednostavnije. Na što sam to htio reći? Dakle, ovako, unesi riječ ili rečenicu, da ispiši koliko je kojih slova bilo u riječi. Pa bismo mi mogli ovako reći, kreirajmo si riječnik svih slova velikih, obzirom da smo ovdje imali pretvorimo sva slova u velika. I sad bismo, neka su to naša slova, neka je to lista, sad se postavlja pitanje, a kako ćemo to kreirati? Sad, ovo je još jedan dodatak. Postoji mogućnost da importiramo nekakve biblioteke. Jedna od važnih biblioteka svakako je MET. Biblioteka MET ima bitne funkcije poput floor i ceil, odnosno strop. Ovdje ćemo u import string možda samo iskoristiti jednu situaciju, a ta je da vam string, isprisat ću neku vrijednost, postoji vam ASCII uppercase slova kao nekakva lista, odnosno nećemo to citirati, nego ćemo samo ovako print ispisati. Naravno, mogli smo to mi generirati, mogli smo mi generirati taj dio, ovo ću zakomentirati samo zato da nam odmah dođe na tu liniju kada se ne mučimo. Evo, dakle, u biblioteci string postoje sva slova engleske abecede. Naravno da smo to mogli napraviti i mi sami. Mogli smo se prošetati petljom od broja 65, odnosno slova A pa sve dalje do slova Z. Na primjer. Znači, mogli smo reći ovako, broj in range, mogli smo reći idi mi od ordinary od slova A, pa idi sve do Z plus 1. I onda smo mogli ispisati AI predviđa svašta. I onda smo mogli za svaki od tih brojeva ispisati karakter. Ovdje ćemo imati ispis jednog znaka. Yeah, I'm able to get connection by TV. Okay. Dakle, da mutamo naše kolege. Da snimku.
Tako je, poslije ću vam reći gdje sam stavio snimke, tako da možete do njih. Dakle, na ovaj način ispis svih ASCII velikih. A ovdje ćemo to napisati isto. Ja ću to upotrijebiti jedno riječ ručno. Nije ručno, mislim, ali recimo da smo mi to napravili jedan po jedan, pa možemo isprobati da vidimo. Ovo će biti u jednom redu. Ovo je dakle direktno kao string. Vidimo ASCII uppercase su nabrajani, a ovo sam ja napisao dakle pomoću nekakve naredbe. Mogli smo to naravno napraviti u komprehencijskoj listi ili slično. Ovo ću zakomentirati jer nam ne treba, samo vama za primjer. A ovo je implementacija već gotovog niza svih velikih slova. I onda imamo na kraju kako ćemo raditi. Recimo, kreiramo riječnik svih slova s nulom kao brojem pojavljivanja slova. I onda bismo si rekli, dobro, idemo da vidimo kako će nam se zvati. Dakle, to su sva slova i jednako riječnik. Sad, i tu vam je isto, možete napraviti takozvano, koristiti kao komprehencijsku listu za stvaranje i riječnika. Dakle, sve postoji u Pythonu podosta mogućnosti. Dakle, mogli smo reći ovako. Za svaki znak koji se nalazi u stringu velikih slova, koji smo vidjeli ovdje, kako smo napisali, uzmi taj znak i stavimo nulu kao vrijednost. Pa onda možemo ispisati taj riječnik slova da vidimo da li to dobro izgleda. Eto, i uspjeli smo si kreirati cijeli riječnik. Naravno, nismo to trebali raditi na ovaj način, jer ovo je daleko najlakše. Mogli smo taj dio napraviti ručno. Što to znači? To znači da ste trebali na početku stvoriti prazan string, pa onda uzeti jedan po jedan, pa zatim slova od svakog znaka staviti nulo. Dakle, ove dvije linije su u biti identična stvar kao, odnosno tri linije, su identična stvar kao ova jedna, pa iz tog razloga i vidimo koliko je ovo efikasnije. A inače, što se tiče brzine i brze. Kada smo stvorili ta naša slova, odnosno s nekakvom vrijednošću, onda možemo konačno krenuti na rješenje. Dakle, unesemo kako gore piše rečenicu ili riječ, danas je dan. I sad bismo mi trebali popuniti ta naša slova. I sad velimo ovako, za svako slovo u tom našem inputu gdje smo mi u A, rekli bismo ako se S nalazi u našem stringu, znači ako je taj S dio naših slova, jer kao što vidimo, input može biti prazno slovo i može biti neki interpunkcijski znak, u ovom slučaju točka, što ne spada u naša slova. U tom slučaju, ako je tome tako, onda ćemo iz našeg riječnika, znači uzeti ćemo iz našeg riječnika slova za naše slovo S, brojit ćemo 1. I na kraju, se prošećimo po riječniku i ispišimo samo ona slova koja imaju jednost. Znači, prošećemo se po ključevima
Mogli smo naravno i sa komprehenzijskim listama, ali ajde da to pojednostavimo. I samo ako je slovo veće od 0, tada ispišemo to slovo. I, dakle, ovo je samo drugačiji, sasvim recimo drugačiji pristup. Ne trebamo nikakav ordinari, ne trebamo CFR i slično, dakle drugačiji pristup, ali opet smo došli do nekakvog rješenja. I evo, naše rješenje za danas je lijep dan. Ono što mi je cilj da vam prikažem različite pristupe, svaki od njih je dobar. Sad mogli bismo raspravljati koji je efikasniji i bolji, međutim u osnovnoj školi to podosta nije toliko bitno, osim kada djeca već dođu u ovom razinu, kada su neki od njih baš vrhunski. Imate kakvi pitanja oko tog dijela? Ako nema, ja bih napravio pauzu od 5 minuta, ako se slažete. Prije nego krenemo na pauzu, samo da ponovim. Udruga MIS stavio sam na Krk 2025, sjećate se? Dakle, u stvari ovo vam mogu copy-pastiti još jedan put. A ujedno vam se tu unutra nalaze i sadržaj za video 1. Kad ga kliknete, tako sam samo stavio, ovdje vam se nalazi link koji možete potrebiti za dan 1 i doći ćete evo do videa koji smo imali u prvom danu, a naravno isto tako i kod dana 2, osim zadataka, imate tu URL za drugi video. Pa onda ću vam tako složiti i 3., 4., odnosno i 5. Evo ovaj zadatak obrni je lagan zadatak. Dakle, vele nestašne djevojčice Mira i Slavica na satu matematike igraju razne zabavne igre. Trenutno igraju sljedeću igru. Mira na papir napiše prirodan broj, a Slavica mora što je brže moguće reći koji se broj dobije okretanjem Mirinog broja. Tako da posljednja znamenka dođe na prvo mjesto, pretposljednja znamenka na drugo mjesto i tako dalje. Znači da ga onda oni u biti okreću na opačke, pa taj dio smo već... Aha, da ne dijelim ekran, to će odgovor, hvala na informaciji. Obzirom da sam gledao ekran, mislio sam da to vidite i vi. Hvala. Dakle, ako okretanje znamenka Mirinog broja dobije broj koji započinje nulom ili više nula, Slavica se potpuno zbuni jer te vodeće nula je potrebno zanemariti. Na primjer, broj 0,4 zapravo je jednak broju 4, a ne 0,4. Napišite program koji pomaže Slavici pronaći tražene okrenute brojeve i naravno imamo tu i nekakav način bodovanja. Ono što je jako važno čitati ulazne podatke i slično, ima nekakva ideja na koji način bismo... Dakle, i taj zadatak se može riješiti sasvim na više načina. Može se riješiti. Možemo to isto prikazati na koji način. Postoji jako jednostavan i složeniji. Eto, treće kolo. Evo, dakle imamo nekakav ulaz i opet ona rasprava
da li ćemo to unijeti kao prirodan broj ili ćemo to unijeti kao string. U ovom slučaju, kao što znamo, stringa je jako lako okrenuti na opačke. Imamo nekoliko načina da to napravimo, pa ćemo si mi recimo staviti onaj dio n jednako input. I primjer, recite mi da, evo ja sam opet okrenuo string na opačke na ovaj način, ali rekli smo da možemo i sa reverse od n, pa je to dobar primjer da isprobamo. Recimo uzmemo ovaj 2600 broj, kada to pokrenemo, dobivamo na opačke. Naravno, ovdje vidite reverse, ne vidimo taj dio obzirom da je to takozvani reverse objekt. To ne znači da nema on sadržaja. Pretvorit ćemo ga da vidimo kako to izgleda. Moguće da nećemo baš dobiti, nego ćemo dobiti, znači ne možemo ga u listu pretvoriti, nego ga možemo samo pretvoriti, u listu od string, nego u listu. Jer reverse automatski on pretvara neki oblik liste. Pa onda kada bismo taj reverse htjeli pretvoriti natrag, morali bismo s joinom, bilo bi dakle većih poteškoća, puno teže. I onda bismo tek dobili istu vrijednost. Dakle, ovaj dio nam je puno lakši. Postoji možda čak i ovaj list ne bi trebali, to ćemo sad vidjeti, nisam sam potpuno siguran. Ako se ponaša na isti način, tako je. Kao i lista, automatski ga možemo joinati jer on se sastoji od nekakvih iterable elemenata, znači oni koji su u iteraciji, pa onda on lako kroz njega šeće ovaj join. Dobro, u ovom slučaju je ovo teže, reći ćemo ovako. Neko ima uključen mikrofon, ćemo ga za početak uključiti i uključiti još jednu osobu. Pitanja su dobro došla, uvijek itekako, tako bi možda malo začinili predavanje, to bi bilo zanimljivo. I sad, naravno, ako smo ovo okrenuli na opačke, ne trebamo ništa raditi, nego samo pretvoriti u integer taj broj kako bismo dobili cijelobrojno rješenje i to ispisati. Dakle, ako želimo malo djeci pojednostaviti, onda je to, evo, krenimo neki broj, recimo da idemo step by step. Onda, a ovo ćemo si postaviti kao zamjensko rješenje. I ako bismo sada pogledali ovako naše rješenje, rekli bismo sljedeću stvar, stavimo si breakpoint, čisto da pogledaju djeca da vide na koji način se to odvija. 2600 pisali, dakle u varijabli n imamo string vrijednost 2600 i nakon toga sa string slicingom okrećemo, idemo unatrag, pa idemo u reverse od početka do kraja. Ako idemo u reverse, smo okrenuli na opačke i naravno vrijedi pretvoriti vrijednost u integer, pa se početne nule brišu i onda tu vrijednost pisujemo. Ono što vidimo svi na ekranu, mi uopće ne razlikujemo, mi samo očima vizualno vidimo na izlaznom uređaju vrijednosti, a da li su one bile brojevi ili stringovi, su totalno nebitne stvari, pa je to dobro naučiti djecu da kod ulaza mogu maštati na koji način će ulaz napraviti. Odnosno da svaka vrijednost koja kreće kroz ulaz je definitivno string jer sve je tekst na početku. Evo vam je jedno rješenje koje možete svakako napraviti i matematičkim putem. Samo bismo matematički onda, evo ja ću
to napraviti i matematički. Znači, u tom slučaju stvarno unašamo kao integer i recimo obrnuti jednako 0. Recimo da ćemo tu pamtiti obrnutu vrijednost. U tom slučaju bih išao, tako dugo bih uzimao jednu po jednu znamenku iz našeg broja, pa bih ovako rekao. Sad se samo malo moram promisliti na koji način ću nekakve vrijednosti dodavati. Aha. Znači, uzet ću ostatak. A to je znamenka jedinice. I onda ću ovako reći. N je jednako, N uvećam za 10, to znači i pribrojim taj ostatak. Što baš to znači? To znači ako sam N pomnoži sa 10, na početku je N 0. 0 puta 10 je 0. Plus ostatak dobit ću zadnju vrijednost. Ajde da vidimo kako to izgleda. Imamo broja 2600. Znači prvo smo kao ostatak izvadili ovu nulu. I znači obrni je tada jednaka ako je na početku 0, onda imamo vrijednost 0 plus ovaj ostatak jednako 0. Zatim kod drugog kruga opet imamo 0, pa opet velimo jednako je 0 plus ta druga 0 opet je 0. Zatim imamo brojku 6, pa će biti 0, naravno puta 10 plus 6, i ovdje je puta 10, pa 10, jednako je 6. I na kraju 6 puta 10 plus zadnja znamenka 2, jednako je 60. Dakle, matematički smo došli do rješenja. I ako je tome tako, moramo i n skratiti, odnosno možemo kraćom operacijom, ovo nas ne zanima. Dakle, dobili smo nekakav ostatak, n jednako, to nećemo tako raditi, nego ćemo koristiti našu varijablu obrnuti. Kad je tome kraj, print obrnuti i trebali bismo doći do iste vrijednosti. Hajdemo debagirati taj dio. Pa da vidim. Obrnuti je 0, uzmemo si ostatak, to je ova naša zadnja znamenka jedinice 0. Obrnuti znači vrijednost imamo 0, 0 puta 10 je 0 plus 0 daje 0. Dakle i dalje isto. N skratimo, sada više nemamo 2600 nego 260. Opet dobivamo znamenku jedinice ostatak, dodamo obrnuti je 0. Sljedeći korak, ostatak od 26, kad dijelimo sa 10 je znamenka jedinice, to je 6. 6, dakle, trenutno obrnuti broj je 0, kad ga pomnožimo sa 10 je i dalje 0, plus ostatak 6 daje 6. Sljedećem krugu ostane samo brojka znamenka 2, koju smo dobili kao ostatak jedinice i velimo, prethodni 6, znači kako pomičemo tu brojku 6 prema lijevu? Tako da množimo sa 10. Pa 6 puta 10 je 60 plus 2 je 62 i došli smo do kraja. Na ovaj način smo matematički, meni se ovo jako sviđa, jako, zato jer je ta matematika glavni prijepor. Značajno jednostavnije je sa stringovima to riješiti, ali zgodno pokazati ovaj matematički dio. Osobito zato jer kod težih zadataka dolazimo upravo do tog problema u matematičkom
matematičkim pristupima rješavanja zadataka. I sad, neću još preći možda danas na matrice, nego evo idemo jedan malo teži zadatak. Riješiti zadatak karte. Dakle, evo ja znači kroz ovu edukaciju onako prikaz jednog pristupa zadacima, kako bi zadatke uopće predočili i kako bi o njima raspravljali u edukaciji djece. Ono što je bitno jako je pročitati taj zadatak i razlučiti problem, odnosno detektirati glavne segmente i razdijeliti problem dekomponirati ga na manje segmente. Pa ajmo pročitati ovaj zadatak. Odnosno zadatak se zove karte. Pero se u zadnje vrijeme počeo baviti robotikom, pa je odlučio napraviti robota koji provjerava je li štil karata za poker potpun. Već je napravio velik dio posla. Napisao je program za prepoznavanje boje karata. Radi jednostavnosti možemo pretpostaviti da sve karte imaju boju i broj. Znači, sve karte imaju boju i broj. Zgodno je kod tih zadataka, osobito kod državnih natjecanja, odnosno školske, županijske i državne razine. Mnoge stvari su poboldane, odnosno podebljane kako bi dale neki naglasak. Kod honije to često nije. Boja karte je jedan od znakova poker, karo, herc i treš, a broj karte prirodan broj između 1 i 13. Robot svakoj karti dodjeljuje oznaku u formatu TXY, gdje je T boja karte, a XY broj karte. Ako je broj karte jednoznamenkast, onda je x jednako 0. Primjerice, karta boje K i vrijednosti 9 ima oznaku K09. Potpun špil ima ukupno 52 karte. Znači 4 puta 13. Za svaku 4 boje postoji točno jedna karta s brojem od 1 do 13. Robot je pročitao oznake svih karata u špilu te ih je spojio u jedan znakovni niz S. Pomognite Peri dovršiti robota tako što ćete napisati program koji čita znakovni niz oznaka karata te ispisuje koliko karata nedostaje za svaku boju. Ako se u špilu pojave dvije iste karte, ispišite greška. Znači, imamo raznovrsni način izlaza. I sad, naravno, koliko se želite uključiti, da li ima neko ideju rješenja ovog, tako pogledamo se naravno obavezno primjere ovog zadatka. Evo ja onako razmišljam o tome i da se povećamo, da malo proučimo kroz primjere. Primjeri su nam jako važni. Ono što ćemo napraviti, definitivno moramo nešto razdijeliti. Znači ovaj S, da vidimo malo kako nam veli. Znači S može biti veoma različit. Trebamo uzeti u obzir. To ovaj znači apsolutno C. U prvom jednom redu nalazi znatno niz karata. Sad niz znači, se sastoji od 3 znamenke. Onda bismo rekli da možemo čak imati 1000 očigledno puta 3, jer imamo onaj P, X i Y koji nam čini. Tu sad možemo upotrijebiti vrlo različite metode i načine kako ćemo to riješiti. Ja ću sad onako, već sam si u glavi razradio nekakvu ideju. Znači da mi ne znamo
kako će nam biti velik. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4. I rekao bi da ovdje je malo trik u ovom zadatku koji može brzo prevariti učenika. Može je prevariti iz tog razloga, znači imamo 1, 2, 3, 4 karte. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ako ovako gledam, može doći brzo do nekakve varke, a ta varka se sastoji u tome da mogu djeca shvatiti da će uvijek biti 4 karte, što nije istina. I sad, ono što bi ja rekao u tom zadatku, želimo kreirati zadatak. Evo. Ono što ćemo očitavati, dakle, S jednako input. I sad, recimo, kako ćemo pamtiti karata. Pa ja bih rekao da u ovom slučaju karte se sastoji od 4 skupine. I ovdje ću upotrijebiti riječnik, pa ću reći upravo ono što i u zadatku piše. Imamo pik, karo, herc, naravno pik, imamo 13 karata ukupno. Karo imamo 13. Herc imamo 13. Ne smetam. Ne gledam, ali smećati da bude pošta bacio. Ne znam, ako samo ima možda nešto u kanti. Ti nisi nikad gledala. A ne znam, je li ostalo nešto? Da, kolegica Biljana, imate uključen mikrofon? Ne, ako nisi popini ne može. Pa nisam, ali ja? Ups, dobro, eto. Uspjeli smo riješiti na brzinu bullet. I sada kad smo imali 13 karata, evo ja sam si zamislio da ću na ovaj način brojiti koliko karata još imamo, oduzimajući ovu vrijednost. Mogli smo naravno i brojiti ih, a mogli smo ih i oduzimati. I sad nužno bi bilo napraviti nekakvu petlju kojom ćemo se šetati kroz naše elemente. E sad, recimo, da li će ovaj i, da li će to biti k in range, imamo, znači ako imamo len od s, dobro, onda se ovdje postavlja pitanje, mi nemamo toliko elementa, nego imamo u biti broj znakova podijeljen sa 3. To je ono što je karakteristično. Zato jer se nam jedna informacija sastoji od 3 dijela. I sad se postavlja pitanje karta. Kako ćemo definirati kartu? Znači karta nam je S. Ako je k 0, onda mi počinjemo upravo, evo, ovo je jako dobro, znakovito rješeno, čak je AI u ovom slučaju, evo, sam ponudio nekako rješenje. Pa evo da malo i to skiciramo. Opet, zašto svaku takvu stvar detaljno objašnjavam, odnosno pišem baš iz tog razloga primjera kako bi predložio da s djecom raspravimo. Nula, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 i 11 su naši indeksi koje imamo. I sad kad gledamo indekse, znači mi ovdje imamo ukupno, ako je ovo nekakav S, onda ćemo reći da je len od S
jednako 12. Koliko imamo elemenata? Znači jednako 12 podijeljeno sa 3. Zašto? Pa zato jer je ovo element odnosno bolje bi, da, element 1, neću ga pisati tako. Dakle, ovo je element 1. Ovo je neki 2. 3. 4. Ako tako gledamo, onda ćemo si označiti definitivno pozicije početnog elementa, pa možemo reći da idemo do tih vrijednosti čitati nekakve stringove od 3 znaka. A ako bismo rekli da je ova cijela jedna skupina indeks 1, 2, 3. Zašto? Jer ja ću ići raditi petlju od range, dakle od 4, pa ću napraviti nekakve indekse 0, 1, 2, 3. I ako imam taj nekakav u mom zadatku k, kada je k 0, onda ja želim uzeti ovu prvu vrijednost u nekakvu moju varijablu, evo recimo karta. Pa bi ja rekao ovako, kako dobiti tu vrijednost karta? Karta dobit ću iz S i sad velim, kada je k 0, moram uzeti indeks 0, kada je 1, 3, kada je 2, 6, kada je 3, 9. Znači to su početne vrijednosti koje bih ja morao uzimati. To su te početne vrijednosti. Od kuda uzimam dio stringa ili izrezak. Iz toga je lako i zaključiti da bismo mogli to uzeti tako da nekakav k pomnožimo sa 3. Za 3 i naravno kod rezanja idemo prema dalje. Super. Kada smo uzeli 3, onda velim da idemo do one vrijednosti sljedeće, do sljedeće vrijednosti. Pa recimo ako je k 0, onda bismo rekli 3 puta 0 je 3 plus sljedeća vrijednost 3. Znači od našeg indeksa uvijek uzimamo, znači uvijek kad krenemo ovog dijela tu, uvijek krećemo za 3 mjesta dalje. Znači uvijek idemo 1, 2 i do tog broja. Ne i taj, nego do tog broja. Pa u tom slučaju opet imamo k puta 3. Plus, naravno, za 3 mjesta i na taj način ćemo uzimati 3 po 3 vrijednosti. Tu ćemo si sad, znači mogu to pisati ovako, plus 3 i samo radi nas, sada ćemo karta ispisati da vidimo da li smo si mi uzimali te naše karte sasvim korektno. Vraćamo se natrag, uzimam si ovu vrijednost, kopiram si ju, čisto radi inputa pa da mogu provjeriti da li to funkcionira. Evo, vidim da sam na taj način bez problema razdijelio vrijednosti. Ono što sad opet moram napraviti, moram
uzeti neku vrijednost. Naravno, kad sam, znači, kartu sam uspio dobiti jednu po jednu. Komentiram si sad taj dio mi nepotrebno. Recimo da je to t kao ona varijabla za nekakvu slovu iz karta, onda je to nulti znak, dok je broj karte jednako cijelobrojna vrijednost kada tu kartu od znaka 1 do kraja uzmem van. Znači, ako sam imao, na primjer, u ovoj varijabli karta, možemo se i tako napisati, p01, to je u primjeru, onda bismo ovdje u karti dobili oznaku p, a ovdje bismo dobili u biti int od 0,1, što je onda jednako, u biti kada integer pretvorimo brojka 1. U načelu, sad, što je sad tu dobro, što je sad tu loše? Dakle, ono što ja mogu sa sigurnošću reći da znam brojiti koja karta mi se pojavljivala, pa znam ove karte brojiti da li su se pojavile ili nisu. To znači da mogu bez problema umanjiti tu našu kartu, ali ne za broj, nego za njezino pojavljivanje. Znači umanjim broj karata. I sad, kad sam gotov, naravno kao što i znate sami da neću imati savršeno rješenje, ovo će biti sad jako dobro, da li će dictionary pamtiti redoslijed. Ako bi on pamtio redoslijed, onda bih ja mogao ispisati karte i to isključivo vrijednosti. Ako te vrijednosti dobivam kao listu, onda ih mogu sa zvijezdicom podijeliti i dobiti nekakav broj. Dobro, ajde možemo za početak na brzinu pogledati kako je to naše rješenje. 12, 12, 11, 13. 12, 12, 11, 13. Rekli bismo bravo, jako smo to brzo riješili. Mogli bismo si uzeti zadnje rješenje, odnosno treći primjer. Opet, gledajući tako savršeno, dobili smo bodove. Kada ne bismo imali primjera 2, niti ne bismo znali da naše rješenje nije točno. Sasvim točno. Jer u ovom slučaju dobivamo 12, 13, 10, 13, ali to nije točno zato jer nam se neke karte, kao što vidimo ova prva i ova druga, 2 puta ponavljaju, što bi značilo da bismo morali pamtiti koje karte smo do sada imali. To je vrlo jednostavno, dakle moramo samo, evo recimo da bismo imali neku varijablu na početku greška i velimo nemamo grešku. Naravno, ove karte su one koje brojimo i onda bismo mogli reći ovako iz zadatka da vidimo što piše znakom niz karata, mogli bismo imati niz karata. Evo. Jednako, neka to bude niz karata. I onda ovako velimo. Odlično. Sada smo tu, imamo nekakvu kartu i velimo ovako. Ako je karta koju smo sada utvrdili se nalazi u nizu karta, u tom slučaju greška jednako true. I naravno, dakle ovdje bi rekli provjera duplog pojavljivanja karte. I u ovom slučaju bismo dodajemo kartu u niz karata za dalje, pa bismo rekli niz karata, dodamo tu kartu kako bismo je dalje mogli pratiti. I onda imamo jednostavnu situaciju, velimo ovako. Aha, ako imamo grešku, onda ispiši riječ greška, a u protivnom
ispiši karte. Pa ćemo onda provjeriti još jedanput naš drugi primjer. I sada imamo u tom primjeru konačno točno rješenje greška. Vratimo se, provjerimo još da li nam rade ostala rješenja. Točno. (12, 11, 13) i točno nam je prvo rješenje. Odlično. Evo kako vam se čini ovo rješenje zadatka? Da li vam se čini složen zadatak? Znači ovdje već ima malo više programiranja. Ima tu kakvih pitanja za dodatno pojašnjenje zadatka? Znam da ćemo video dobro poslušati, zato se možete vratiti natrag. Upravo, da, onako jedno razmišljanje, naravno, mogli bismo to rješavati na više načina, mnogo načina. Ovo mi se činilo relativno jednostavno, dobro je sa rječnikom iskombinirati, pa biti su ona najjednostavnija, najkraća i u konačnici najbolja rješenja. Ako imate kakvih još pitanja oko bilo kojeg segmenta, samo slobodno pitajte. Znam, sjećam se da sam vam rekao one dane da možete, imate li kakvih zadataka vi, predložiti neki zadatak za rješavanje, tako da nije to problem. Ukoliko ste imali kod kojih zadataka nekakve dvojbe ili slično, ili si možda želite čak i potvrditi nešto. Nije problem da ga i mi riješimo. Dobro. Ok. I sad, ajmo da vidimo kako još. Sad se postavlja dobro pitanje da li bi danas krenuli na matrice, što naravno u svakom slučaju je malo složeniji zadatak. Mogli bismo početi ideju oko ovog zadatka možda patkice koje je još složeniji, a onda ćemo sutra malo detaljnije oko tog dijela, ako se slažete sa time. Dakle, mislim, matrice, rekli bismo, imamo jednodimenzionalnu, ovo je matricu podrazumijevamo kao dvodimenzionalnu matricu. Dakle, zadatak patkice. Ne tako davno, u dalekoj tropskoj zemlji, živjele su 3 gumene patkice. Jednog vrućeg ljetnog dana, dok su ležale na plaži, patkice su odlučile otputovati na susjedni otok. Budući da patkice vole avanturu, odlučile su putovati nošenim morskim strujama u starom crnom kišobranu. Patkice su već iskusni istraživači oceana, pa znaju da prije puta moraju pogledati kartu morskih struja. Na karti je otok, dakle imamo otok patkicama, označen slovom O. Patkice se s otoka mogu otisnuti na sve 4 strane svijeta. Dakle, na sjever, istok, zapad i jug. Morske struje u ovim morima kreću se u samo 4 smjera, te su na karti označene sljedećim znakovima. Zapad, istok, znači ovaj znak kad idemo prema lijevo bi rekli, istok, zapad kad idemo prema desno, slovo V kada idemo prema dolje, te kvačica prema gore kada idemo gore prema sjeveru, s juga. Kada se patkice nalaze na mjestu na kojem je na karti naznačena struja, kreću se u smjeru te struje. Specifičnost morske struje u ovim morima je to da nikada ne izlaze iz područja karte i ne stvaraju vrtove. Mjesta na kojima bi se sljedeći morsku struju patkice vrtile u krug. Dakle,
specifičnost morskih struja u ovim morima je to da nikad ne izlaze iz područja karte i ne stvaraju vrtloge, znači da se ne vrte po nekom krugu. Pa je to dosta pojednostavljen zadatak u tom smislu. Mirno more označeno je točkom. Ako morske struje dovedu patkice na mirno more, one ne mogu nastaviti svoje putovanje. Otok na koji patkice žele doći označen je slovom X. Dakle, slovo X je nekakav cilj. Patkice ne žele prekinuti zabavu na plaži. Zato vas mole da im kažete mogu li morskim strujama doći do drugog otoka. Dakle, to je pitanje u ovom zadatku. I ako mogu, na kojoj strani otoka se moraju utisnuti na putovanje. Budući da jednoj patkici na moru bude mučno, patkice vas mole da od svih puteva odaberete onaj kojim će, pazite ovo, najkraće putovanje. Put koji prolazi kroz najmanje polja na karti. Ako postoji više strana otoka za koje je duljina puta minimalna, znači ima više složenije dijela, odaberite oznaku koja je prva po abecedi. Sad, po abecedi su oznake, kad gledamo, imamo znači N, E, W i S. Onda bi rekli da je to ovaj raspored. Evo, dakle, s tim oznakama imaju veću prednost. Dobro. Ulazni, dakle, znači još složeniji zadatak od prethodnog. Ulazni podaci. U prvom su retku prirodni brojevi R i S, znači broj redova i stupaca naše karte. U sljedećoj redaka nalaze se po S znakova iz skupa, kao što smo rekli, dakle, to su znakovi koji se mogu pojaviti. O je otok gdje se nalaze patkice, znak manje idemo prema lijevo, odnosno gore, kako nam je to rečeno, prema zapadu, ako se ne varam, da. Lijevo je u biti zapad, istok. Okay. Desno, istok, zapad. Ali uglavnom lijevo, desno, dolje i prema gore. Točka. Evo, ja ću samo sekundu, jer mi udaraju po vratima djeca, pa da ih upozorim. Djeco, nemojte udarati po vratima, može? Ajde, u 11 smo gotovi, pa onda vi nastavljate. Dakle, u ulaznim podacima uvijek će biti prisutan točno jedan znak O, to znači jedan otok sa patkicama, i točno jedan znak X kamo bi te patkice htjele otići. Znak O nikada neće biti u prvom ili zadnjem redu ili stupcu karte, znači uvijek će se negdje unutra nalaziti. I sad naravno oni nas upozoravaju koja je ASCII vrijednost tog znaka prema gore, čisto da se olakša natjecatelj rješenja. Izlazni podaci. Ako patkice ne mogu doći do drugog otoka na morskim strujama, ispišite ovaj znak, znači znak razočaranja. Ako patkice mogu doći do drugog otoka, u prvi redak ispišite smiješak, a u drugi redak stranu polaznog otoka s koje se mora utisnuti. Dakle, naravno, ono strano, N za sjeverno, E za istočno i tako dalje i tako dalje. I sad, naravno, ono što je kod natjecanja jako bitno je to bodovanje. Ovo bi ja rekao da je zadatak koji bi onako mogao biti 7., 8. razred. A županijske, da li bi bio i državne razine, pa možda bi smo mogli reći da bi mogao biti.
U testnim primjerima vrijednima 30 bodova put do drugog otoka biti će jedinstven ako postoji. I naravno probne primjere. Kako bi to izgledalo? Dakle, imamo u prvom probnom primjeru 6 puta 6 tabelu i to je naša matrica koja je karta. Evo zašto su ovakvi zadaci poprilično dobri? Recimo, koliko vidimo, svi već imamo te robotske usisavače kod kuće i ono što vam taj robot radi, kad ga uključite, ono što primijetite prvo da se ono kreće okolo, u biti što vam on radi, on ima ultrasonički senzor koji u biti samo radi mapiranje, on sebi radi praktički matricu vaše površine, vašeg stana, ništa previše. I onda tu matricu, dvodimenzionalnu kartu, upravo ovu matricu, onda on sebi radi isto takve nekakve oznake, ajmo tako reći, na način gdje ima nekakve prepreke, odnosno gdje ima nekakve mogućnosti prolaska, naravno da onda algoritam radi i nekakav put i sa senzorima označavan prolaznost i tako dalje. Ovdje imamo malo pojednostavljenu stvar, imamo nekakav ulaz koji bismo trebali napraviti i onda bismo trebali utvrditi na koji način ćemo otkriti kamo naše patke mogu ići. Kod ovog prvog primjera, sad ovdje bismo mogli jako puno raspravljati kako i koji su koraci da napravimo takvo rješenje. Još jedanput da ga pojednostavim, dobili smo kartu, na toj karti imamo slovo O. Slovo O nam predstavlja poziciju našeg otoka gdje su naše patke i naravno oko tih patkica imamo more i imamo oznake kako struja nosi more, morsku struju, odnosno i sad pitanje da li one mogu krenuti i kako. Dakle, imamo nekakve smjerove, mi ne znamo i ne možemo otkriti kojim putem možemo doći i onda ovaj zadatak navodi na zaključivanje da trebamo sve smjerove provjeriti, a postoje 4 smjera, smo rekli, možemo probati krenuti tu i tu. Za svaki od smjerova moramo brojiti broj koraka do cilja, odnosno da li uopće i možemo doći do cilja. I tada je vrijednost našeg broja koraka ona koja dovodi do zaključka. U ovom slučaju ako krećemo lijevo, doći ćemo do točkice i tu više krenuti dalje ne možemo, što znači da ovdje rješenja nema. Znači ovdje ne možemo doći do rješenja. Ako idemo prema gore, opet vidimo da ćemo doći do točkicu, dakle ni tu ne možemo doći do rješenja, pa onda bismo mogli odlučiti krenuti prema dolje. Ako idemo prema dolje, struja nas nosi dolje, pa nas nosi desno, pa gore i dolazimo do ove točke ovdje, što znači da niti ovdje ne možemo doći do rješenja. I zatim krećemo sljedećim putem, idemo desno, struja nas nosi gore, pa nas nosi na ovu stranu, pa krećemo prema dolje do dna, pa nas nosi do našeg konačnog cilja. Ako smo brojili korake, to je onda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 koraka. Sad, broj koraka nije ovdje bio bitan, ali ako bismo imali više, morali bismo i znati. Ono što je ovdje bitno da smo krenuli prema istočnoj strani i u tom slučaju znači prema desnoj je ist, prema lijevoj je west, prema gore je sjever, sad sjeverni nord i prema dolje je jug. Evo, to bi bili smjerovi. Evo, ovo nam je primjer zadatka koji ću ja danas uploadati. Ostavit ću sa ovim oznakama gore, pa možete o njemu malo razmišljati podne. Ako vam je dosadno, što čisto sumnjam, ali u redu. Eto.
Dakle, značajno složeniji zadatak, pa ćemo naučiti kako raditi sa matricama, odnosno naučit ćemo kako se šetati i to će nam sigurno sutra uzeti dosta maha, odnosno dosta vremena. Evo, došli smo i do kraja, do našeg 3. dana. Ukoliko imate kakvih pitanja, primjedbi, smjernica, želja, ideja, što god, kavu ne možemo popiti jer evo nema vas na Krku. Vruće je, moram priznati. Poprilično vruće. A siguran sam i kod vas kod kuće, osim naravno u klimatiziranim prostorijama. Imate kakvih pitanja? Prijedloga, sugestija, kritika? Da. Dobro. Ako na bilo koji način promišljate kako napredovati, meni je teško sad reći koji ste fakultet završili i kako. Mislim kako je tamo bilo programiranje slično, u načelu bez vježbi ne ide ništa i u načelu treba provježbati i dobro razumjeti, onda stvari nisu teške. Kada u načelu se uči na pamet, a isto vam je tako i kod djece, onda je programiranje iznimno teško. Iznimno teško, zato je to je mnoštvo kombinacija načina i naprosto je nemoguće tada to pamtiti. Iz tog razloga je kao i studenti, teško im je, neki studenti koji su jako dobri, na primjer, evo reći ću vam, dolaze iz općih gimnazija, naprosto oni ne znaju kud se okrenuti. To je strašno. Nije strašno, nisu oni loši, ali naprosto nemaju razvijenu tu analitičku sposobnost rasuđivanja i kritičko razmišljanje i naravno da im je onda jako teško. Zato bi taj dio trebalo dobro razvijati, a u IT svijetu, odnosno tehnologija kako to brzo napreduje, teško je učinkovati bilo što drugo. Evo ono za kraj, da ne duljim, isto najava da bi AGI, Artificial General Intelligence, mogao kroz nekoliko godina doći na svjetlo dan i to je to. Dobro, eto, lijepo vas pozdravljam i ovime završavamo. Lijepo vas sve skupa pozdravljam, vidimo se sutra.